I evo danas sam prvi puta na ovoj konferenciji za muškarce i mogu preporučiti budućim muževima i sadašnjim muževima da je predivno. Predivno je dozvoliti Gospodinu da radi s vašim srcem. I zahvalio bih se svim govornicima i svim organizatorima i želim u našoj Hrvatskoj i u cijelom svijetu da jednostavno bude više ovakvih susreta i druženja i nek vas dragi Bog čuva i blagoslovi nas, naš narod i cijelu zemlju i nek nam pošalje mir.